الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala dragome gospodaru na svim blagodatima kojima nas daruje. Salavat i salam pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj, plementoj porodci, vrlima, sahabima. Gospodaru naš, počasti nas da sami sa sobom svodimo račune prije nego što budemo polagali pred tobom račune. Najvećim te imenom molimo, počasti nas da nam knjige naših dijela budu u desnoj ruci i počasti nas da lahko položimo račun. Kada govorimo o temeljnim vrijednostima života vjernika i vjernice, uvijek se spominje jedan pojam koji ulema često spominje kao temeljni odnos prema uzvišenom gospodaru i temeljni odnos, temeljnu vrijednost u životu vjernika i vjernice. Radi se o terminu muhasebe. U osnovi ta riječ dolazi od riječi hisab, što znači račun. Mi to najčešće prevodimo kao preispitivanje ili samoobračun. Kada čovjek zatvori svoje oči i razmišlja o svemu onome što je uradio, možda o onome što nije stigao uraditi, preispituje sebe u svim tim životnim događajima, djelima. Hazreti Omer radijallahu anhu je imao običaj kazati: Hasibu anfusekum qabla an tuhasabu, svedite sami sa sobom račun prije nego što račun budete polagali pred uzvišenim Bogom. Vazinu a'malekum qabla an yuzana alaykum, izvagajte svoja djela, gledajte koliko je teško u smislu dobrote i u smislu čestitosti ono što ste uradili. Qabla an yuzana alaykum, prije nego dođe dan da vam se djela kod gospodara svih svjetova mjeri. Onda je Hazreti Omer imao običaj kazati: Wa'lamu anna malaka al-maut qad takhattakum ila ghayrikum, znajte da je melek smrti prošao pored vas i otišao drugim ljudima. Wasayatakhatta ghayrakum ilaykum, sigurno će doći dan kada će melek smrti proći pored drugih, a doći vama. Kada preispitujemo sebe, mi na neki način otvaramo nova obzorja svojim djelima. Otvaramo nove mogućnosti i dajemo nove kvalitete. Onaj ko preispituje sebe na ovome svijetu, gospodar uzvišeni ga počasti da lahko položi račun na sudnjeme danu. Naši namazi, naša post, naš odnos prema roditeljima, naš odnos prema materijalnim dobrima, prema bračnome drugu, prema djeci, prema društvu u kojem živimo, prema svemu onome što dugujemo ljudima koji su možda živote dali da mi budemo slobodni. To preispitivanje zaista vodi novim dijelima, novim čestitim iskoracima sa kojima vjernik i vjernica mogu biti ponosni. Ono što je suština u preispitivanju sebe jeste da kuranski ajet u kojem gospodar kaže na koji način će kod njega biti polaganje računa, pa kaže uzvišeni: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَ يَرَ, ko uradi koliko trun dobra, vidjet će ga. A onda uzvišeni gospodar kaže: وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرَّ يَرَ, a onaj ko uradi koliko trun lošega ili zla, vidjet će ga. Kada to imamo na umu, onda pristupamo krajnje ozbiljno tom jednom procesu koji je unutrašnji proces. Naravno, mi možemo napisati, ima ljudi koji su među velikanima, koji su znali napisati ono što su učinili od dobra i onda zamoliti gospodara da to kod sebe primi. Također, ima onih ljudi koji su se prisjećali loših stvari koje su radili, molili gospodara, posebno u mjesecu Ramazanu, kada su vrata teube posebno otvorene. Uzvišeni gospodar u kontekstu preispitivanja sebe i muhasebe kaže: Ja i uhaladina amanu, o vjernici, ittaqullaha, budite svjesni dragoga Boga. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, neka svako gleda, neka svaka osoba gleda šta je pripremila za sutra. Ovo sutra, draga braćo i sestre, nije sutra u smislu sutrašnjega dana, nego sutra u smislu onoga što imamo kod gospodara svih svjetova. Onaj naš susret sa gospodarom u trenutku kada ćemo polagati svoj račun i kada ćemo vidjeti sva svoja djela. U Kur'anu također gospodar kaže da će na sudnjem danu alimet nefsu ma hadarat, svaka će osoba znati šta je donijela. Zamisli ako te je gospodar počastio da si obavio sve namaze, da si postio sve svoje ramazane. Ti gospodaru svih svjetova dolaziš sa najvrijednijim. Dolaziš mu sa onim što on od tebe i od mene traži. Možeš doći sa bilo čime, ali ako ne dođeš sa onim što gospodar svih svjetova od nas traži, onda nismo došli sa onim što je vrijedno i sa onim što može biti uzrok sreće na budućem svijetu.
Trojica ljudi su prevarili jednoga svoga komšiju i uzijeli mu zemlju. Uzijeli su zemlju, znali su da će se na njoj graditi veliki objekati. Veliki su novac pod navodnim znacima zaradili. Jedan od njih je vratio se tom istom čovjeku od kojeg su uzijeli i kazao je: želim da ti vratim tvoju imovinu prije nego što evo i na dunjaluku, na ovome svijetu vidim posljedice našega lošega djela. Kaže, prvi moj komšija je digao ruku na sebi. Onaj koji ti je uzeo zajedno sa mnom ovu tvoju imovinu ispod svake cijene, mi smo tebe prevarili. A drugi je također izašao iz svoje kuće i automobil ga je udario i na ovome svijetu obojica su stradali. Ja sam treći koji je oštetio tebe i tvoju porodicu. Pa te molim, uzmi nazad i uzmi koliko ti zaista pripada, a ne onoliko koliko smo ti mi dali u trgovini gdje smo mi znali šta će se tu graditi, a tebe smo doveli u zabludu. Kada govorimo o muhasebi, mi prije svega govorimo o jednoj disciplini duše, o jednoj ustrajnosti duše i ustrajnosti srca u propitivanju svega što smo uradili. To nam otvara mogućnosti da oplemenimo svoja djela. I zanimljivo je da munafik i vjernik su apsolutno različiti tu pristupu. Vjernik stalno propituje sebi, stalno gleda da li je mogao bolje učiniti, bolje uraditi, da li je mogao još jače ono dobro koje je učinio učiniti, da li je možda na bolji način mogao to isto dobro učiniti, dok munafik, licemjer, jednostavno 60 godina zna biti u jednome stanju i nikada, uvijek je on ubijeđen i uvjeren da najbolje radi, da je najpametniji i zbog toga vjernik propituje sebi, preispituje sebi. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio da vjernik vidi svoj grijeh poput brda koje može pasti na njega, dok onaj koji je licemjer, dakle, vidi svoj grijeh poput mušice, samo mahne svojom rukom i ona se skloni. Ne siđe belaj, a da to nije zbog grijeha. I ne podigne se belaj, da to nije zbog pokajanja dragome Bogu. Uzvišeni gospodar ne daje belaje čovjeku u smislu onoga što je loše za njega, izuzev kao opomenu ili izuzev kao podizanje njegovih deređa, ako je već u onom dobrome stanju. Također, pred bitku na Bedru, Božji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je poredao vojsku. I zanimljivo je da je tokom redanja vojske i redova jednog od ashaba gurnuo svojim misvakom, dakle četkicom koju je imao u ruci. Tada je taj ashab kazao: Božji poslaniće, zabolilo me to što si uradio. Božji poslanik je rekao: evo, vrati mi. Ne želi Božji poslanik da dođe pred gospodara svih svjetova i ne želi da se suprotstavi svome neprijatelju i bori protiv neprijatelja, a učinio je bilo kome bilo kakvu nepravdu. Tada je ovaj ashab rekao: ali Božji poslaniće, moje rame je bilo otkriveno kada si me ti pritisnuo da me vratiš u saf. Tada je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem otkrio svoje rame, a taj plemeniti ashab je zagrlio Božijeg poslanika i kazao je: Božji poslaniće, osjećam da ću preseliti u ovoj bitci, pa želim da sam te zagrlio, tebe Božijeg poslanika, da to bude zadnje što sam uradio na ovome svijetu. Preispitivanje i propitivanje predstavlja temeljni proces u životu vjernika i vjernice. Zbog čega? Mi stalno tražimo dobra djela. Mi stalno sebe preispitujemo zbog čega činimo dobra djela. Šta je to što tražimo svojim dobrim djelima? Kada imamo to propitivanje i kada imamo to preispitivanje, mi imamo temeljnu vrijednost jednog vjerničkog života. Kada govorimo o preispitivanju, imajmo na umu da su čestiti ljudi znali da razmišljaju koje su riječi kazali, da li su te riječi bile adekvatne, da li su one bile dobro. Pa čak kažu: gledali smo ne samo riječi, nego šta sam mislio u tome trenutku. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na jednu uvredu koju je izrekla jedna žena kazao je: rekla si rečenicu, rekla si riječ koja da se pomiješa sa svim morima na ovome svijetu, ona bi ih učinila bi ih lošim. Zašto? Jer jedna rečenica, jedna riječ može pokvariti odnose među ljudima. I zato, ako imamo ovu osobinu da u svome vjerskom identitetu, u našem odnosu sa uzvišenim gospodarom, stalno propitujemo sebi da li sam u onome dijelu, da li sam u onim riječima, da li sam u onim stanjima sa kojima je gospodar zadovoljan ili ne. Pa ako jesam, zahvalim gospodaru i zamolim ga da me učvrsti u tome. I u mjesecu Ramazanu posebno preispitujmo sve ono što imamo u svome životu. Preispitujmo Ramazan koji, evo, ostavljamo.
Dakle, on je ostao iza nas. Da li smo učinili dovoljno dobro? Nismo zadovoljni, možda bi voljeli više, jer ta misao, to propitivanje, navešće nas da još kvalitetnije pristupimo svome životu. Molim uzvišenog gospodara da nas počasti da budemo od onih koji propituju sebe, više nego što propituju šta drugi rade, jer ono što možemo sigurno popraviti i ono što možemo sigurno oplemeniti jesu naši životi. Kada se oni oplemeni, onda će i ljudi oko nas, ako Bog da, vidjeti tu svjetlost koju gospodar daje i biti također bolji. Molim gospodara da nas u tome pomogne i da nam dadne svima zajedno svako dobro. Gospodaru, počasti nas svakim dobrom i ja rabi, udalji od nas, molimo te, evo gotovo ispraćajući mjesec Ramazan, udalji od nas sve ono što je loše.